U 3. maju, drugo ovogodišnje porinuće, s navoza je u more pušten tanker za prijevoz asfalta za švedskog naručitelja. Porinuća su uvijek velika svečanost i poseban dan za sve brodograditelje. Neki u zelenu, a Riječani u svoju željeznu šumu. Svira švedska himna, vjerni su to kupci. Veoma je uzbudljivo biti ovdje nakon što 5 godina gradimo vrlo uspješne asfalt tankere. I trećemajci sretni, pa Šveđani su im najbolji partner. Ta suradnja do sada sveukupno obuhvaća izgradnju 6 asfalt tankera i 55 barži. Mirno more brode. Eto i onaj gore ga blagoslovio. Ode Grdosije u more, zove se Palanka Kadiz, kuma presretna. Pa ja naručujem limove za brod, za tru broda, da. Znači ovo je apsolutno i vaš brod? Pa je, definitivno da. Mama bježala od kamere i ona je jednom bila kuma broda. I tatanje je bio u 3. maju, tako smo svi trećemajci, recimo, sadašnji i bivši. Obitelji s djecom, odavno ovoliko puno navijača nije bilo u 3. maju. Lijepo je vidjeti kako se to početak, recimo i kraj izgradnje nekog broda, da se napokon to u našoj regiji, da je oživjelo i dalje da to traje. Evo. Mi se zanimljivo, jedino mi se nije svidjelo to što smo dugo trebali stajati na jednom mjestu. A radnici ganuti da kako. Na ovaj dan posebno se osjećam. Drago mi je da brod ide u more i tako. Je to od sunca ili vam suze idu? Pa nije, nego malo me alergija. Alergija. Proljeće. Zna i ono nekad doći u 3. maj.